I Sina i Svetoga Duha, časni oci i braćo, braćo i sestre i djeco. Čuli smo riječ Božju koju nam govori Gospod radi nas i radi našega spasenja u ovaj praznični dan. I kaže u prvoj rečenici današnjeg čitanja: ovo vam zapovijedam, da ljubite jedni druge. Ko može dati takvu zapovijest nego onaj koji je ljubav, čije je biće ljubav, čije je život ljubav, onaj koji je vječna zajednica ljubavi, Otac i Sin i Sveti Duh, i koji je iz ljubavi došao da nas spase, da nas pomiluje, da nam pokaže kako mi treba da živimo i kojim putem treba da hodimo, kakav treba da bude cilj i smisao našega života. To nam je Gospod zapovjedio, ali ne samo da nam je zapovjedio, nego nam je to i pokazao. Došavši ovdje, u ovaj svijet postavši jedan od nas, a sve za nas i radi nas. Pa se mi nalazimo na razmeći dva praznika. Opraštamo se od praznika Vaznesenja Gospodnjeg, ali svakako ne od Gospoda koji se vaznio, a očekujemo praznik silaska Svetoga Duha. Sve događaje koje u crkvi slavimo, Gospod je učinio radi nas, tako da bi to postali temelji, kameni, temeljci našega življenja, da bi naš život upravo prvenstveno bio zasnovan na tim temeljima, na Gospodu živome i onome što je radi nas uradio. A mi imamo taj blagoslov, tu Božju milost i ljubav kao djeca crkve, da možemo biti učesnici svih tih događaja. Kada se god saberemo na božanstvenu službu, mi u ovoj svetoj službi doživljavamo i bivamo učesnici svega toga što je Gospod radi nas učinio. Postajemo jedno sa njim, kao učenici njegovi, kao najbliži njegovi, kao braća njegova i kao prijatelji njegovi. A da bi išli tim putem, mi imamo i primjere, imamo i svjedoke toga življenja. Dakle, ono što nam je Gospod rekao, ono što je Gospod učinio za nas, to imamo potvrdu životima svetih da to nijesu samo izrečene riječi koje je teško ostvariti, da to nijesu samo teorije, kakvih je teorija u istoriji svijeta bilo mnogo, nego da je to živi život koji su prije nas mnogi živjeli i koji su nam zapovjedili i pokazali da je moguće biti Hristov čovjek i da je moguće ispuniti sve ono što je Gospod zapovjedio, sve ono što je u Evanđelju zapisano i sve ono što doživljavamo u svetoj božanstvenoj službi na koju smo se milošću Božjom i danas sabrali. Među tima koji su ostvarili taj program koji je zapovjedio Hristos, divno mjesto pripada onome kome je ovaj sveti hram posvećen, u čiji smo se spomen i na čiju slavu svi danas ovako saborno sabrali. To je sveti Jovan Vladimir, knez, kralj zetski, svetitelj srpski,
onaj koga ovaj grad slavi, onaj koji je pokrovitelj i čuvar ovoga grada i svih onih koji žive u njemu. Ali ne samo ovoga grada i ne samo žitelja grada Bara pod Rumijom, nego ljudi hrišćana koji žive širom Vaseljene, jer su svetitelji Boži, prijatelji Boži, i oni nam pokazuju da možemo živjeti onako kako je Gospod zapovjedio. Upravo zbog toga sveti Jovan Vladimir je slavljen širom crkve Božje, ne samo ovdje kod nas, nego i kod okolnih zemalja i naroda, zato što je on pogodio smisao života, iako je kratko živio, iako svega 25-6 godina je ovdje na zemlji poživio i nije bio vladar tako moćnog carstva i nije bio čovjek koji je izgradio neke velike kule i gradove, ali učinio je i izgradio ono što je najvažnije, bio je Hristov čovjek. Postradao je za istinu, za pravdu. Nije se plašio istine i pravde. Nije se plašio krsta Hristovoga. I to je ono što i nama, današnjim hrišćanima 21. vijeka, svjedoči sveti Jovan Vladimir. Ono čine nas taj svetitelj nadahnjuje, onaj koji nas vodi da idemo Božim putem, jer drugoga puta koji u život vodi i nema, to je put koji nam je pokazao sveti Jovan Vladimir, koji nam je pokazao da je vrijedno živjeti časno, da je vrijedno živjeti čestito, da je vrijedno živjeti pošteno, da je vrijedno živjeti u supružanstvu čestitom i vjernom, da je vrijedno svjedočiti Hrista u ovome svijetu. Iako nam često mnoge stvari u ovome svijetu žele da pokažu da je to nešto prevaziđeno, da to nije sada tako važno, da ima mnogo važnih stvari koje treba da pobrinemo. Ipak, sveti Jovan Vladimir nas uvijek iznova upominje da je najvažnije biti Hristov čovjek i da je vrijedno biti Hristov čovjek. On koji je živio prije gotovo 1000 godina, dakle, kao što sam rekao, ne vladar moćnog carstva, nijesu zapisana neka velika njegova djela ovdje na zemlji, da je učinio kao mnogi vladari kojih je bilo i prije njega i posle njega mnogo, i koji su kao vladari zemaljski upisani u istoriju sa mnogo većim djelima, ali on je upisan onim što je najvažnije, a to je da je ugodio Bogu i da nije Boga zaboravljao i da kud je god išao i kako je god činio, da je Boga nosio u svome srcu, da je bio Hristonosac. A ako je čovjek Hristonosac, kako smo čuli u današnjem evanđelju, onda mora biti i Krstonosac. Ljubite jedni druge, to je zapovijest Božja, ali da bi ljubili jedni druge, ta ljubav mora da prođe kroz krst, kroz stradanje. Ljubav se provjerava kroz krst, zato je Gospod raširio svoje prečasne ruke na krstu i pokazao nam da je on ljubav. Tako i mi u ovom našem životu, da se ne plašimo krsta, nego da znamo da krst vodi u vaskrsenje i da nas krst opominje da idemo Božim putem i da ne smijemo nikada izgubiti iz vida da oni koji žive u Hristu, koji se trude da žive po Bogu, da su uvijek na pravom putu i da nikada ne smijemo izgubiti taj put. To nam svjedoči sveti Jovan Vladimir. Iako je živio prije 1000 i više godina, njegova slava se nije umanjila, nego njegova slava se uvećava. Njegovo zemaljski život, iako je kratko trajao, 25-6 godina, njegovo nebesko žitije se i danas ispisuje. Zar ovaj veličanstveni hram čiju slavu slavimo nije najljepši primjer ispisivanja njegovog žitija, koje nije prekinuto onoga dana kad je završen njegovo zemaljski život, zato što je njegov život bio zasnovan na
kraju ugalnom kamenu koji je Hristos. Neka nam Gospod molitvama svetog Jovana Vladimira upravo to daruje da svjedočimo ime Božje u svome životu. Neka svojim molitvama nam omogući, kao što je onda kada se sklonio na brdu obliku sa svojom vojskom i svojim narodom, kada se pomolio da zmije otrovnice ne ujedaju njegov narod, neka nam sveti Jovan Vladimir izmoli da zlo ne otruje naše srce nikada i da i mi ne zlom ne ujedamo one oko sebe, nego da svjedočimo ovu zapovijest Božju koju nam je Gospod rekao i današnjim svetim evanđeljem, koju nam je potvrdio i svojim spasonosnim događajima i koju nam svjedoči i koju nam pokazuje sveti Jovan Vladimir. Amin.